Dobar dan, dragi gledatelji. Evo, nalazim se u Brinju, na jezeru Brodić. Evo, za one koji ne znaju, Brinje čak ima i malo jezero. Nalazi se možda nekih kilometar i pol od središta Brinja. Nije daleko. Ovo je tu i lovački dom u Brinju. Ovo je neka barka mala. Baš je lijepo. Evo ovdje je mali slapić napravljen. Evo piše ovdje Lovačko jezero Brodić. Evo teče prema polju.